Ovdje smo danas u povodu osnivačke skupštine podružnice Domovinskog pokreta Šibensko-kninske županije. Izjave će dati potpredsjednik Sabora i predsjednik Domovinskog pokreta dr. Miroslav Škoro i kandidat za predsjednik. Dobar vam ovaj lijepi dan ovdje na prekrasnoj šibenskoj suncem okupanoj rivi. Mi smo u proteklih, ajde recimo, 3 mjeseca napravili jedno pravo malo čudo. Uspjeli smo na terenu ustrojiti do sada, ja mislim, negdje oko 180 različitih organizacija, što temeljnih ogranaka kojih je preko 150, što podružnica, i s neizmjernim ponosom. Nadamo se da ćemo ovim ustrojem, gdje ćemo kao treća po snazi stranka u Hrvatskom saboru, imati prigodu i pokazati svoju snagu na sljedećim lokalnim izborima. Zahvaljujem svima koji su nas podržali do sadašnjem radu, zahvaljujem svima, posebice ovdje u Šibensko-kninskoj županiji i u svim gradovima i općinama koji su se odlučili odabrati Domovinski pokret za svoju političku opciju. I evo, ovdje u lijepom Šibeniku na Jadranu najavljujem da će sutra u stvari biti osnovana zadnja podružnica, bit će ukupno 21, a ta zadnja se osniva sutra u 11 sati u Vukovaru. Moram priznati da sam ponosan na ekipu koja je formirana, nova. Ima nas iskusni ovdje kao što je kolega Mario, u kojem je država praktično zarobljena. Evo, hvala. Hvala vam. Kako ste članovi vlade sada prisustvili? Kako je spremno prisustvili na tome što je Evo, Mario, ja nemam potpune informacije, samo time što sam kandidat, pa bih mogao... Smo pokazali kod parlamentarnih izbora da smo tu vrlo, vrlo tolerantni. Dobili smo 16 mandata u trenutku, nismo postigli dogovor s Mostom koji je tražio ekskluzivitet. On je htio da u nekakvih 6 izbornih jedinica, dakle 10., 9., 8., 7., 2. i 11. imaju isključivo svoje kandidate pod svojom kontrolom. Mi smo smatrali da svaki dogovor mora podrazumijevati mješovite liste. U Šibeniku naša ruka je ispružena uistinu prema svim ljudima koji razmišljaju isto kao i mi. Mi isto tako smatramo da su možda neki malo izleteli već sada sa kandidatima i sa nekakvim pričama i pozicijama. Definitivno ono što ćemo napraviti, razgovarat ćemo i potrošit ćemo sve moguće resurse na to da se dogovorimo. Pravo razumski, ne samo stručno i znanstveno, se podređuje interesima jedne stranke. Tako da, evo, taj dio definitivno mogu tako odgovoriti, a kad je u pitanju činjenica koju ste rekli da su crkve otvorene, a obitelji se ne mogu skupiti, ja mislim da bi pravila trebala jednako vrijediti za sve, to je osnovna stvar, ali isto tako, opet je ta nedosljednost proizvela činjenicu da, ne znam, je li pitanje nekakve katedrale. Mila ka nosi nam slavna, mila si nam ti jedina. I ne more svijetu reci da svoj narod Hrvat ljubi.